učio, dakle ako on kao ravnatelj, kao profesor, učitelj može tako nešto reći o svojim učenicima, meni je to izuzetno drago. Hvala svima što ste došli danas ovdje, hvala mentorima i možete računati na to i dalje da će općina i dalje raditi na ovome, da će pratiti i ovu školu i vas učenike. Hvala vam. The treetops and the mountainsides make us feel at home as we pass by. Prepoznala sam te, baš? Čemu mi to govorite? Nemoj se sad izmutavati. Idemo li danas u kino? Mama danas ne pušta. Zavezala me za nogu stola i gurla mi knjigu iz biologije. Fuj, jedva sam doplazila do telefona. Pobacala je svu literaturu o odgoju djece i namjerava primijeniti novu pedagogiju. Što je bilo, bilo je. Svaki raj ima kraj. Ako ne želiš ići sa mnom u kino, ne moraš barem izmišljati. Više me ne voliš. Ma daj, samo me žuljaju okolo, pa sam neraspoložen. Priznaj da ti se sviđa Valentina. Valentina? Malo na muškatu. Previše gledaš sapunice. Ja sam ti se rodio preumoran da bi se stalno zaljubljivao. E pa ti baš nisi nimalo romantičan. Ja sam dijete novog doba. Upao sam u preuranjeni pubertet, prerano sam išao u prvi razred, prvi zubi su mi prerano ispali. Prerano sam počeo skupljati jedinice iz biologije i još nisam naučio biti romantičan. Evo ti moje sestre, ona je romantična. Mogu ti reći da je to grozno. To je kao neka splača. Voljela bih čuti nešto nježno. Ostao sam bez riječi. I dobro da jesi nakon toliko blebetanja. Znači, ne idemo u kino. Vidiš da sam u zatvoru. Mama je postavila alarm, ne mogu nigdje mrnuti. Cijela zgrada zvoni, ne mogu nigdje zbrisati. Da, Valentin je rekao da si pod odmorom u blagovodnji namignuo. Od namigivanja se dobivaju gore. Ne bi mi palo na pamet. Bila je to sigurno optička varka. Reci joj da rađe da meni diopter. Dobro, voliš li ti mene uopće? Možeš mi to reći nekako uvjerljivije? Aha. Pa reci onda! Ja meni. Baš si vidi. Ma stala sam na hrenovku sa semfom. Svašta. Ma ozbiljno ti kažem, moj zatvorenički ručak je završio pod mojim nogama. A sutra nećeš biti u kazni? Ako nagovorim babu, da nagovorim tatu, da nagovorim mamu da me pusti. Nazvat ću te, Babić. Bog, volim te. Ups, nadam se da me nije čuo. Jesam. Svojim putem ostvarujući svoje tragove. Ponekad smo nailazili na kamenje i trne. Spoticali smo se i padali, ali uvijek i ustajali. Danas smo svi ovdje, zajedno, kao i na početku, uzbuđeni i pomalo preplašeni od svega što je prošlo i što nas čeka. Stariji nam često govore kako ne znamo što nas čeka. Zašto bismo uopće trebali znati kada je ovako zabavno? Sada se rastajemo. Neki su ovaj trenutak dočekali s radošću, neki sa strahom, jer ipak napuštamo prijatelje, učitelje i svakodnevnu rutinu, što je teško. Idemo nečemu novom, nepoznatom, gdje će biti novi ljudi i nove prilike. Otvaramo nova vrata za kojih ne znamo što je. Pitamo se hoćemo li uspjeti. Hoćemo. Na putu našeg odrastanja i školovanja
Stvorili smo zajedno s prijateljima i roditeljima i učiteljima dobre Da našim osmašima još nije jasno da odlaze, neki lagano pjevuše, oni se jednostavno ne daju otići iz ove škole, nije da ih tjeramo, ali oni i dalje sjede, isto kao i njihovi roditelji. Pustimo ih nekad još malo uživaju ambijentu u ovoj školi novoj, bez obzira što nisu pohađali ovdje nastavu, ali barem su dobili svoje završne svjedodžbe. Hvala našem zboru što je mi uveličao ovaj oproštaj. Oni su još mlađi, ali doći će i red na njih. Nisu još sada svjesni, ali vrijeme će im brzo proći. Poštovani gledatelji, ovdje možete vidjeti svakakvih izraza lica, od zamišljenih, zabrinutih, veselih. Već se sada izmjenjuju informacije, ko gdje, kamo, ko zna kad će se neki opet sresti, hoće li se uopće prepoznati nakon 5 godina negdje. Bilo bi lijepo da, nažalost ima i takvih slučajeva. Evo uz ova razmišljanja opraštamo se od vas, doviđenja i sretno ovoj generaciji